Velika mi je čast sada preći na panel s kojim smo nekako zapravo htjeli i početi današnju konferenciju. Ideja je bila sa prvim otvaranjem profesora Čabraka, dakle staviti okvire gdje smo, gdje se nalazimo, zašto to sve radimo. Gospodin Sertić i gospođa Krunoslava su nam trebali dati malo uže okvire, što je bilo na ovoj lokaciji i što se sada događa. A s ovim panelom sada, kojeg smo nazvali tranzicija, pokušat ćemo zapravo se vratiti na one riječi koje su danas spominjali ljudi. Nekoliko govornika je spominjalo riječ kretanje. Dakle, govorit ćemo o transportu, o logistici, o kretanjima na tržištu. Na panelu tranzicije, evo ja ću ostati ovdje kao moderator, pa ću zamoliti uvaženu damu i trojicu gospoda da mi se pridruže na pozornici. Sa nama je gospođa Željka Josić, prije svega tajnica Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade. Izvolite. Zatim, već ste imali prilike upoznati profesora Vladimira Čabraka sa Ekonomskog fakulteta u Zagrebu. Sa nama je i Tomislav Rožić sa Fakulteta prometnih znanosti Sveučilišta u Zagrebu. I još jedan kršni mladić, gospodin Petar Šimić iz vlasnik firme Primako i ujedno predsjednik udruženja logističkih djelatnosti u HGK. Izvolite. Ja ću se sjediti i ostaviti ovako. Kratko uvodu, ako ste pročitali možda ranije, grad Sisak, govorimo o gradu Sisku prvenstveno, ali i o svim gradićima i mjestima koja se centriraju, vežu se oko Siska, smješteni na plovnim rijekama, na Kupi i na Savi. Nadomak autoceste Zagreb-Sisak i zračne luke Franjo Tuđman, koja je najveća zračna luka u državi. Dio vas jučer, prekjučer, ovih dana došao je upravo preko te zračne luke ovdje u Sisak. Dakle, ovaj grad i ovo okruženje imaju golem potencijal za razvoj kao prometno-logistički centar. Strateška lokacija, poznata i korištena još od rimskih vremena, omogućuje brzu distribuciju robe unutar zemlje i u inozemstvu. Sisak se stoga pozicionira, barem tako smatramo mi, kao idealno središte za logističke operacije, pružajući pristup multimodalnom transportu i stvarajući povoljno poslovno okruženje za logističke tvrtke. No da bi svi napori urodili plodom, treba ojačati i demografsku sliku Banovine i zato je tu s nama gospođa državna tajnica. Prednost bih toga dao upravo njoj. Radi lakšeg shvaćanja današnjeg ukupnog stanja u županiji i u Banovini, molim vas da na početku, ali i kao rođena Siščanka, ali i kao državna tajnica za demografiju i mlade, svima nama ukratko objasnite kako su se kroz stoljeća mijenjali broj i struktura stanovništva, ne mislim nacionalnost, i kako smo došli do današnjega broja. Evo, vama hvala. Sve vas lijepo pozdravljam i meni je drago vidjeti ovdje moje drage prijatelje. Kad govorimo o Sisku, evo mi koji smo tu Siščani, mi vam uvijek imamo, u Sisku vam je postojalo, nijedan grad nije tako dobar kao Sisak, iako ste vi ovdje imali malo drugačije paneliste i Novsku, vidim tu i gradonačelnicu Novske. Mi smo vam se uvijek onako držali, znate, to je i veliko industrijsko središte, imali smo velike mogućnosti, kao djeca smo dobro djetinjstvo imali sa jako velikim brojem aktivnosti koje smo mogli raditi. Ja sam inače iz ovog kvarta. Ovdje gdje sad sjedite je nekada bila velika proizvodnja, odnosno željezara Sisak, koja je nešto više od 10.000 radnika zapošljavala. Evo, Kruna me može tu ispraviti, mislim da je ovo bilo mjesto instituta željezarinog, tako da nije samo željezara tu je bila i rafinerija, Segestica, Herbos, Siscija, dakle mi smo imali cijeli niz jedan industrija koje su u stvari podupirale stanovništvo koje je tu radilo. Djeca su imala jako dobru i osnovnoškolsku i srednjoškolsku izobrazbu, 2 su fakulteta ovdje, još uvijek metalurški je u gradu Sisku, odjel pedagoškog fakulteta je u Petrinji, tako da ovaj prostor je uvijek nekako živio i uvijek je nekako bilo bitno obrazovati se i živjeti ovdje. Sad, naša povijest je jako turbulentna, nije samo tu Domovinski rat, to su i prethodna razdoblja. Recimo onaj prvi popis stanovnika koji je proveden davne 1857. još za vrijeme Austro-Ugarske, kaže kako je područje današnjeg grada imalo nešto više od 15.000 stanovnika. I on se kroz vrijeme punio, posebice nakon Drugog svjetskog rata kada je započeo proces industrijalizacije. Zašto to govorim? On je dovukao stanovništvo iz ruralnih krajeva
upravo u gradove, posebice u ovaj grad. I ne samo prostora Banovine, već i susjedne države, Bosne i Hercegovine. Ovdje je jako puno stanovnika iz Bosne i Hercegovine živjelo. Kako je dolazio Domovinski rat, mi smo tako nekako bilježili i vrhunac svog industrijskog razvoja ovdje. I u tom periodu Sisak je imao više nego ikad stanovnika, preko 60.000 stanovnika. Naravno, nakon Domovinskog rata taj se broj smanjuje, što zbog ratnih zbivanja, što zbog iseljavanja stanovništva. I onda kako je taj prostor poharan, onda se uvijek vraćamo na ono tko će se vratiti, zašto će se vratiti i tko bi želio tu živjeti. Jer morate znati da se moraju kuće obnoviti, a i radna mjesta su postala upitna. I tu onda nastaje onaj neko vrijeme kada ovaj grad i ova županija počinje gubiti. Naravno, ne u svim mjestima, ne u svim gradovima. Neki gradovi su se ove županije jako dobro snašli, uspjeli su se preorijentirati i početi sa jednom drugačijom i novijom i kvalitetnijom industrijom. Dio Moslavina vam se jako puno razvija sada po pitanju i proizvodnje vina i vinogradarstva, koji su dosta i dobro su i poticani i naši su, evo, njih ćete imati kasnije priliku čuti, da ih sad ne reklamiramo, i naši vinari su isto tako cijenjeni. S druge strane, Kutina je tu, Novska, koja stvarno ulazi u jedan totalno drugačiji svijet, u novu budućnost sa svojim gaming centrom. To su sve nekako stvari koje su nas ovdje obilježile. A ako me pitate što dalje, ja uvijek kažem istu rečenicu. Ne budemo li mi zajedno sjeli za isti stol i ne budemo li surađivali i lokalna i regionalna i nacionalna vlast, mi nećemo ništa napraviti od ovog grada. I uvijek mi znaju reći to je onako previše optimistično. To nije optimistično, to je naša realnost. Jer ako pogledate sada po novom popisu stanovnika, ovaj grad ima jedva 40.000 stanovnika. Staro stanovništvo, isključivo staro stanovništvo, stara županija, stari grad, Banovina koja je u stvari prazna ili ima staro stanovništvo. Dakle, mi imamo puno potencijala ovdje. Evo i sam gospodin Sertić je naš Siščan, da tako kažem. Iako je star, ali on je doista ovdje oplemenio ovaj prostor. Zašto? Zato što skuplja mladu radnu snagu. Odnosno mlade ljude iz ovih krajeva, educira ih i daje jednu novu vrijednost. I ta proizvodnja ostaje ovdje. Ti ljudi rade ovdje, ti ljudi žive ovdje. On je možda primjer, jer smo trenutno u ovom prostoru i tu mi je sad evo prvi, koji na neki način ponovo ima svoju dušu i živi i radi. No takvih mi imamo ovdje primjera. No samo što oni nisu dostatni. Što njih treba još i više i treba se razvijati. Evo pa i sam gospodin je na prethodnoj prezentaciji isto i vrlo jasno rekao, pa mi ćemo doći, tu ćemo raditi. Da li imamo mi dovoljno ljudi koji bi to odradili? I o tome trebamo razmišljati. A ako govorimo o tome kako ljude privući, da li mi možemo samo ponuditi, evo, daćemo vam kuću pa ćete vi tu doći. Mladi čovjek treba više od toga. Mladi čovjek treba posao, treba kvalitetan život. Ako imate obitelj, trebate i uslugu. Svaka mlada obitelj, roditelji traže svoj posao, traže svoje mjesto pod suncem, uslugu za dijete, da li su to jaslice, vrtić, igraonica, društveni sadržaj. Dakle, to je nešto što se mora vratiti. Ovi prostori su to imali prije Domovinskog rata i mi smo prilično dobro i lijepo djetinjstvo imali ovdje. I to je možda nešto što nas treba i potaknuti da idemo prema naprijed. Ja bih rekla da recimo u zadnjih nekoliko godina što se same nacionalne razine tiče, mi smo tu prilično otvoreni. Moj je resor prilično horizontalno usmjeren i mi htjeli ne htjeli moramo sa svima razgovarati i moramo sa svima ostvariti dobre kontakte. Puno toga se recimo radilo u zadnjih nekoliko godina po pitanju aktivnih politika na tržištu rada. Pa što se tiče samih usluga zbrinjavanja predškolskog odgoja i obrazovanja, pa su se tu reformirale određene potpore. No ono što je ključno, ovaj kraj doista mora imati jedan novi gospodarski zamah da bi ljudi za početak ostali, a onda da bi druge privukli. I to je ono što nam treba biti nekako krajnji cilj. I doista tu mislim da ako ne stavimo ruku pod ruku jedni s drugima, da nećemo se mi puno pomaknuti. Mi smo sudjelovali na dosta ovakvih konferencija
i bili smo i u kontaktu i sad nedavno sa iseljenicima našim. Dakle, nije samo stvar, obično vam se prezentira u javnosti, vi želite da se oni vrate. Ako je to 3., 4. generacija, vi ne možete nekome uvjetovati da se vrati. Oni su tamo stvorili svoje živote. Ali da, zašto ne bi imali nekakvu bolju poveznicu sa svojom matičnom zemljom? Zašto ne bi vidjeli možda i nekakvu mogućnost ulaganja? Zašto im ne bi nekakvu administraciju olakšali? Dakle, nije to samo, sad ćete nekome dati nekakvu poreznu olakšicu, oni će se vratiti. Ne. Dakle, u onom trenutku kada ljudi u ovoj županiji, u ovom gradu budu zadovoljni svojim uvjetima i svojom kvalitetom života, vi ćete puno jednostavnije privući nekoga izvana. Mislim, to se, evo, ne znam koliko je Marija pričala o Novskoj, ali slično se nešto dogodilo u Novskoj. Mi smo imali puno mladih ljudi koji su se doselili iz Dalmacije, iz Dalmatinske Zagore u Novsku, koji su završili fakultete, ali su tamo sebe pronašli. I tamo su otvorili nekakve svoje male obrte i krenuli su u novi život. Mislim, mladi su danas mobilni i ta mobilnost je nešto što krasi ovu generaciju i doista ju treba poticati. Mi kad govorimo o migracijama, uvijek govorimo o onom negativnom kontekstu migracije. To ne mora nužno biti negativno. Mobilnost znači da oni mogu i otići negdje i naučiti nešto novo, iskoristiti neke programe koje se nude. Pa recimo za Erasmus+, mi kad dođemo u srednje škole, pa oni nas gledaju, ako niko nije čuo za to. Pa, mislim, to je šteta, jer je to nešto što imate mogućnost iskoristiti kada ste mladi, kada ste u školi, kada učite nešto i zašto ne bi svoje vještine nadopunili. Hvala puno na odgovoru. Niste mi jednoga duta izbacili iz rukava, nego nekoliko pitanja sljedećim. Nema veze, snaći ćemo se. Profesore Čavrak, u uvodnom izlaganju danas ste prije panela istaknuli ključnih 10 potencijala Banovine. Ako su i stari Rimljani ovako jedanput sjedili u Sisci ili u Rimu, možda i detaljno analizirali potencijale ovoga kraja, što mislite, su li došli tada do istih zaključaka kao i vi? Pa, gledajte, kad spominjete stare Rimljane i povezujete to sa ovih 10 točaka, ovo je skup gdje ste vi zapravo došli iz inozemstva ovdje. A mi ovdje imamo probleme ili pitanja o kojima bi valjalo razgovarati na 2 razine. Jedna ona interna, a druga je ono što želimo vama reći. Ja sam u onom prvom dijelu probao sa ovih 10 točaka vama prodati Sisačko-moslavačku županiju i da dođete ovdje, jel? Jer sad ovo što se tiče interno, ne bih ja sad previše ulazio ima tu jako puno pitanja o kojima bi se moglo govoriti, ali Rimljani i odgovor na to pitanje. Dakle, rimska civilizacija je bila civilizacija koja je bila orijentirana na rješavanje problema. Carstvo koje raste i zauzima ondašnji poznati svijet mora riješiti brojne tehničke, građevinske i tako dalje probleme i rješava. Što se tiče Siska, odnosno Sicije rimske, ona je nastala više kao vojni centar, dakle tu je bila rimska uprava i vojni centra, ali ono što je nama danas interesantno, a to je da je ona izabrana od strane Rimljana zbog geoprometnog položaja, odnosno zbog položaja na rijekama. To znači nama su zapravo strateški rijeke, prije svega Sava, a onda Kupa, ima i drugih. One su kroz povijest uvijek pozicionirale Sisak na europskoj karti i one su davale taj zamah. Evo samo da kažem još sljedeće, dakle negdje 3 vala zapravo razvoja Siska zahvaljuje se rijekama. Prvi je taj koji ste vi spomenuli, Rim, kada je tu bilo negdje 35.000, a kapaciteti su bili za 70.000 ljudi. Drugi val je zapravo bio val trgovine i merkantilizma, kada se žito ne iz Ukrajine nego iz Banata izvozilo u čitav svijet i postavio se problem kako to žito prevesti do mora i tu je Sisak imao izvrsnu poziciju jer je bio na riječnoj luci i od njega je bio najkraći put prema moru i danas je naravno, nije se skratio, bar zračnom linijom. To je bila ekonomska osnova nastanka zapravo današnjeg Siska u onom urbanom
smislu i tako dalje. I treći val je ovo što je gospođa Josić rekla, val industrializacije koja opet u ekonomskom smislu se oslanja na riječni promet jer on omogućava najjeftiniji, ekološki najprihvatljiviji i 4 puta jeftiniji transport ovih rasutih tereta. I to je recimo, dakle Sisak je 3 puta u povijesti imao te velike valove razvojne zahvaljujući položaju na rijeci. Super. To nas sve logički dovodi do našeg trećeg panelista, gospodina Šimića, rekao sam ranije, vlasnik obiteljske firme Primako. Prima na latinskom znači prvi, predvodnik, vođa. Vaša kompanija danas ima 10 ureda, ako sam dobro zbrojio, u Hrvatskoj i Europi. Među prvima ste 90. dakle krenuli u vode međunarodne trgovine, transporta i špedicije i koliko sam shvatio, prvi ste u kamionski prijevoz, također uveli nove tehnologije. Bili možda ovako jednako uspjeli i u rimsko doba, s obzirom da se Rim dakle bazirao i na logistici? Hvala lijepa na ovako krasnom uvodu. Očigledno nisam ja 90. osnovao poduzeće, nadam se da se to vidi. Ja sam druga generacija koja vodi naše obiteljsko poduzeće, 33 godine, dovoljno duga tradicija da možemo već govoriti tako sa jednim odmakom. I da, trudimo se, kao što ste rekli, u imenu nam je Prima. Mi kao danas relativno velika hrvatska špedicija i logistička kompanija smo i dalje jako mali u Europi, a kako je međunarodni transport logistika jedna izuzetno zapravo internacionalna djelatnost i disciplina kojom se svako može baviti u Europi, nije vezana za mjesto jer je sama po sebi dakle kretanje. Uvijek smo se trudili onda tom našom krilaticom Prima, dakle kvalitetniji, bolji, tehnološki napredniji, inovativniji, na taj način se zapravo natjecati sa konkurencijom. To nas je dovelo zapravo do toga da se primarno bavimo nešto specifičnijim industrijama kao što su farmaceutska industrija, prehrambena industrija, elektronička roba, visoko vrijedna roba, duhanska industrija, dakle transport roba koje traže nekakav drugačiji način, veću pažnju, veća vrijednost, temperaturni režim i slično. To je što se tiče transporta. Međutim, bavimo se i cestnog transporta. Međutim, što se tiče vrsta transporta, prisutni smo i među najjačim smo igračima, isto tako i u pomorskom transportu, kontejnerski transport, sve znači naše morske luke pokrivamo u Hrvatskoj i u Jadranu. Riječni transport imate... I sad dolazimo do toga. Riječni transport nije na baš nekim granama, to je i gospodin profesor prezentirao u uvodu, odnosno prije na panelu. Zašto je to tako? Mi se u principu kao praktičari ne bavimo istraživanjem zašto je to tako, nego naravno u praksi radimo ono za što ima objektivno potrebe na tržištu. Međutim, kažem, kao što sam rekao, 33 godine na tržištu, neke fundamente smo već i sami prepoznali. Logistika je postala strašno brza, zahtjevna, brzina je postala jako važna. Cestovni transport je postao jeftiniji, razvijaju se zbirne linije, pretovarna skladišta. Sve to na neki način je zapravo dovelo do toga da, čini mi se, riječni transport u principu nije više interesantan za ništa osim za tako nekakve velike, jeftine, izuzetno zapravo velike i teške robe. Sve drugo zapravo može ići na cestu, jer ako sad vraćamo na stari Rim, možete zamisliti kako je bilo teško doći, na primjer, ne znam, od Siska do Vukovara u to vrijeme kad nije bilo cesti, odnosno ako je bilo cesti, onda su to bili nekakvi ko zna kakvi putevi. I zato su se i razvili naravno gradovi uz more i na moru, zato je i nekakav Skradin tada bio izuzetno važna rimska luka, zato je i Trogir i Dubrovnik i mislim možemo sada ako ćemo po Rimu, dakle voda, odnosno rijeka, more su bili ne puno nego beskonačno zapravo jednostavniji načini, jeftiniji načini za prevesti neku robu. Međutim, novim modernim cestama to jednostavno više nije tako i složio bi se tu u potpunosti sa zapravo profesornim izlaganjem. Ta jedna lokacija na rijeci i dalje trebaju naravno koristiti i dalje kao jednu konkurentsku prednost prirodnu koja postoji, međutim ne treba više, ja mislim, na nju polagati tako neke karte i kao što ste, evo sad je ponovno profesor rekao, dakle 3 nekakve vrste inovacije, revolucije, promjene su se morali
desiti, ali različite svaki put. Dakle, nije se mogao Sisak drugi put razviti zbog, ne znam, trgovine, nego treći put se razvio zbog logistike. Četvrti put se Sisak mora razviti na neki četvrti način. Ne može se ni na prvi, ni na drugi, na treći, nego mora osmisliti nekakav novi način. Sad kako, o tome ćemo danas debatirati, ali evo čisto ovako uvodno da kažem i ono što mi prepoznajemo i zašto smo prisutni u Sisku. Dakle, Sisak ima još uvijek taj nekakav heritage odličnih velikih firmi i regija. Dakle, Vivera, HIP grupa, Gavrilović, željezara, drvna industrija, ne znam sa koga zaboravio nabrojiti od naših klijenata tu iz regije. Dakle, ima i dalje odlične firme. Ali ono što Sisak može postati, mislim da hoće, sa boljim logističkim povezanjem sa Zagrebom, a to već vidimo sa okolnim gradovima koji se jako razvijaju, mislim da može preuzeti tu jednu sličnu ulogu kao što sad imaju Sveta Nedjelja, Velika Gorica, Samobor, zato što je on u neposrednoj blizini Zagreba. Vidimo da se u Jastrebarskom otvaraju skladišta, vidimo da zapravo ta nekakva rubna područja imaju veliki potencijal logistički, a mislim da će uskoro imati isto tako i za ljude i za život, jer će ljudi isto tako htjeti živjeti u mirnom kraju, a imati dobar posao. Odlično, super, hvala. Evo, dolazimo do našeg četvrtog panelista, profesora Rožića. U pripremi ovog panela moram priznati da me šokirao, ja sam došao sa sasvim jednim drugim idejama u glavi. Šokirao me, molio bih da šokira i vas ukratko. Zapravo ja sam kao Zagrepčanin zamišljao Sisak doista kao grad na rijeci koji živi od tog transporta, prijevoza roba i roba. Međutim, evo, molim vas, elaborirajte to i ovdje pred širokom publikom. Hvala, evo, meni je da razočaram ljude, to je vjerojatno mora tako biti. Inače, profesor sam na fakultetu pa često razočaram studente, tako da, evo, kao što smo i pričali, ja ću reći otvoreno. Dakle, riječni promet, sve su već svi rekli, sad ja ću samo ponavljati ono što su svi rekli. Dakle, riječni promet je isključivo namijenjen za nekakvu vrstu robe koja ne mora doći u neko hitno i brzo vrijeme, što logistika danas izuzetno zahtijeva, i neke proizvode koji su specifični za krajeve kojima se oni mogu prevoziti. Da, riječni promet, ja nisam protiv toga, nikad bio, niti, ja sam uvijek govorio i studentima i svuda protiv kanala Dunav-Sava i protiv plovidbe rijekom, odnosno, ajmo reći, Luka Sisak. Nažalost, to je bilo prije stotinama godina aktivno. Danas toga više nema. Prvo, broj 1, ako želite imati takvu vrstu prometa, morate imati robu za njega. Da li imamo robu za njega? Nemamo. Mi možemo onda po tome raditi svemirski centar, a da svemir ne postoji. Dakle, nemamo robu da bi mi razvijali riječni promet. Moramo se koncentrirati na ono što možemo i što imamo i u čem možemo ostvariti konkurentsku prednost u odnosu na one u našem okruženju. Naša regija je jako mala i možete u jednom danu proći, kako se kamionski kaže, 600 km, ako se ne varam, to je ono što se gleda. Dakle, to možemo preći našu regiju u jednom danu. Da li nam je potrebno još dodavati još jedan vid prometa koji će služiti ničemu, gdje ćemo baciti novce, ili da radije te novce uložimo u ono što nam je bitno, a recimo to je željeznica, koja nam je neophodna da bi mogli povezati luku Rijeka sa našim zaleđem. Da, nadam se da će jednog dana se vratiti Luka Sisak, ali za nju bi trebali vratiti rafineriju, za nju bi trebali vratiti željezaru, za nju bi trebali vratiti rude, sve ono što smo izgubili, što više nemamo. Tako da svaka grana prometa zapravo je predodijeljena za određenu vrstu tereta i za nju se treba držati. Ja se nadam i nadam se da će se jednog dana dogoditi da ćemo mi to sve imati, da ćemo imati poljoprivredu, da ćemo imati sve ono što bi bilo, ajmo reći, prilagodljivo za riječni promet. Do tad ja bi da više koristimo sredstva za nešto pametnije nego da ih samo koristimo da bi ih koristili. Jer recimo, prije par godina ste imali ulaganje u Luku Slavonski Brod, 20 milijuna eura. Ko je od vas ikad čuo da je jedan komad tereta došao u Luku Slavonski Brod? Nema ga. 20 milijuna eura govorimo. Nije možda neki novac u nekom velikom poslovnom svijetu, ali mogli smo 20 milijuna eura uložiti u nešto drugo. Dakle, ja sam samo da budemo racionalni, realni i da kažemo gdje stvarno možemo, gdje ne možemo konkurirati. Jasno, evo, stoji u redu, evo. Šokiran sam još jedan put, ali se razumijem, treba krenuti dalje, ne? Da. Jasno, da. Hvala. Profesor Čarok, vi se pretpostavljam slažete sa idejama, jeste malo prije nešto zapravo slično spomenuli, onda pretpostavljam da možemo zaključiti da Sisak kao riječnu luku možemo na neki način prekrižiti dok se ne steknu, dakle, uvjeti da proizvodnja, poljoprivreda, dakle sve opet se digne na puno višu razinu da se kapaciteti bolje iskoriste. Da, to je točno. Međutim, ovdje se radi o jednom drugom pitanju. Dakle, ako govorimo o razvoju Siska,
riječni promet ovog trenutka sigurno nije osnovica na kojoj se Sisak može razviti. Međutim, ono što bi bilo važno i što bi mi morali u Sisku i u županiji raspraviti, ali i u Zagrebu, u gradu Zagrebu i u, kako bi rekao, u krugovima centralne države. To je ideja o kojoj smo mi već plasirali nekoliko puta, a koja je zapravo europsko iskustvo. Zagreb kao metropolska policentrična regija. Na tragu onoga što Europska unija predlaže i forsira, a to je pametna specijalizacija. Znači, kako se može specijalizirati nacionalno gospodarstvo po strukturi, tako ima razloga razmišljati i o teritorijalnoj specijalizaciji. To znači, Zagreb ima svoje mjesto koje je definirano centralnim naseljem, političkim, kulturnim i tako dalje, centrom, ali Zagreb ne treba biti industrijski centar. Zagreb ne treba biti logistički centar, a forsira se ideja izgradnje logističkog centra u Zagrebu. To također nije racionalno. Spomenuli ste Jasko, spomenuli ste Zagorje i tako dalje. Dakle, oko Zagreba postoji niz, u onom krugu koji sam pokazao u prvom dijelu od 100 km, niz gradova, niz resursa, niz mogućnosti koje su međusobno različite. Dakle, vi imate, ne znam, Zagorje je puno ovih dvoraca i tako dalje. Nemamo ih ovdje. Bilo ih je pa su srušeni u silnim ratovima koji su tu bili. To je sad druga tema. Ali mi imamo brownfield lokacije. Mi imamo niz toga što na čemu mi možemo ovdje u Sisku i u županiji graditi svoj razvoj, da ne ponavljam ono što sam ranije govorio. Ali tu je sad potrebna jedna komunikacija. Gospođa državna tajnica je lijepo rekla, mi moramo komunicirati i surađivati i biti zajedno. Dakle, mi moramo sjesti i dogovoriti se zapravo što znači u gospodarskom smislu u perspektivi Sisak, što znači Velika Gorica kao spavaonica Zagreba, kao rezervna spavaonica. Jer pazite, sad postoji jedna velika opasnost. Ako mi to ne učinimo, i to u vrlo kratkom roku, onda se događa sljedeće. Autocesta Zagreb-Sisak samo pomiče spavaonicu iz Velike Gorice u Sisak. Jer vi kod autoceste imate nekoliko učinaka. Jedan vrlo opasan učinak je učinak opozicije. Jedna situacija kad je autocesta, kad se vi nalazite kao grad na tranzitnom položaju, kao Novska i Kutina. Dakle, oni kažu mi smo na tranzitu između Zagreba i istoka na Posavskom koridoru. A gdje je Sisak? On nije tranzitno mjesto. On je krajnje mjesto iz kojega danas negdje oko 25.000 ljudi dnevno migrira prema Zagrebu po osnovu posla i rad. I vraća se. Autocesta će to sigurno olakšati i to je dobro. Ali da li će ona omogućiti ovo o čemu ja sad govorim, to je drugo pitanje, ali to ne ovisi sada o autocesti i onima koji grade autocestu. To ovisi o nama. Dakle, mi tu moramo sad sjesti i ozbiljno strateški promišljati. I sad ono što mene zapravo žalosti, to je da ja ne vidim ovdje u bližem okruženju baš puno ljudi koji strateški razmišljaju i žalostan sam, to sam javno rekao na početku, sjećate se. Dakle, evo recite koliko sad tu osim Novske ima gradonačelnika, gdje su lokalni čelnici, a 150 ljudi je iz svijeta ovdje došlo da pomogne. Znate? Dakle, ja to moram javno reći i meni to nije drago. Razumijete, sada ja šaljem poruku mojim ljudima koji odlučuju o lokalnom razvoju preko ljudi iz Australije i Južne Amerike. Dakle, to nema smisla. Dakle, ali to je sad ono što sam rekao, mislim, ja se ispričavam što o tome ovako govorim, ali ja sam iskren čovjek, emotivan čovjek i ne mogu govoriti drugačije nekako mislim. A ne mislim loše, ne mislim zlonamjerno. Dakle, mi se moramo ovdje skupiti i završit ću sa ovim. Evo, danas čestitam gospođama iz Novske. Ali vidjeli ste primjer jedne sredine koja zna što hoće i zna kako to može napraviti.
I oni su imali hrabrosti, dok nismo nikakav problem, da pače njima ova konferencija dobro došla, da se prezentiraju, kako bi rekao pokojni Ćiro, da se plasiraju. Evo. I to je ono što bi ja želio da i svi ostali ovdje čine. Evo, neću vas gnjaviti više s tim. Ćiro bi rekao, moramo galvanizirati javnost. Pa ću ja galvanizirati gospođu Josić sa sljedećim pitanjem. Evo, čujemo, postoje konkretni planovi, ideje, inicijative za razvoj ovoga kraja. Smatrate li da su ti planovi ostvarivi bez većeg broja stanovnika, dakle da radimo s onim što imamo, i posebno dakle u odnosu na današnji broj, ili možda je li rješenje u stvaranju novog stanovništva, dakle rađanju novih malih bebica koje će narasti, živjeti, ići na moru Jablanac, živjeti i raditi u Sisku, ili možda rješenje vidite u mobilnosti postojećeg stanovništva, dakle možda da ljudi iz Zagreba počnu dolaziti u Sisak na posao, dakle kontra. Pa evo, mi smo tu govorili o spavaonici Gorice. Ja bih rekla da Sisak već polako je postao spavaonica Zagreba. Osim tih nekoliko važnih mjesta koje imamo u stvari u Sisku gdje se može zaraditi i raditi, nekako ljudi dosta odlaze na posao u Zagreb, ali smo imali jednom periodu i Zagrepčana koji su došli živjeti u Sisak iz razloga što su životni uvjeti bolji i stanovi su bili puno jeftiniji nego što su sada, dostupnost predškolskog odgoja bila bolja nego što je u gradu Zagrebu i ljudi su si pronašli način kako bolje organizirati život. I ono što je gospodin rekao, ja se s tim apsolutno slažem, ulaganje u željeznice možda je i za ovaj grad i za ovaj kraj iznimno bitan. Recimo sad mi imamo praktički svaki sat vlak za Zagreb i iz Zagreba za Sisak, što malo koji grad u stvari ima privilegiju. I ono što smo se valjda mukom sa tom prometnom strukom uspjeli izboriti, da dobijemo za sljedeću godinu ipak i poslovne linije koje će biti i brže. Evo, to su sad za početak 2, ali evo, konačno smo zahvalni da smo i došli do te 2 pa smo se pomaknuli. Što se tiče samog reproduktivnog potencijala, ja sam u početku rekla da je ovo stara županija. I kako cijela Hrvatska ima problem sa reprodukcijom, s natalitetom, tako i ova županija i ovaj grad. Ovdje se dogodilo puno iseljavanja kroz, evo, ajde, krenut ćemo samo od Domovinskog rata da ne idemo dalje. Nakon Domovinskog rata su se ljudi iselili. To je period gdje su oni već pronašli svoje živote izvan ovog kraja. Desilo se to da su se industrije zatvorile. Nisu imali posao, ponovo su se iseljavali. Desilo se da je Hrvatska ušla u Europsku uniju. Dakle, nove mogućnosti su se rodile za jako puno naših ljudi i oni su ih iskoristili. Dakle, mi smo ovdje prolazili niz nekakvih promjena koje su omogućili da se traži posao na drugim mjestima. I zato ako želimo vratiti nekoga ovdje, ne možemo govoriti samo o tome da se baziramo na reproduktivnom kapacitetu ovog grada ili ove županije. Ja bih rekla da treba iskoristiti potencijal koji se ovdje trenutno nalazi, a ja sam sigurna da ga ima, a s druge strane mislim da dobra ulaganja trebaju onda privlačiti, jer u biti razvoj gospodarstva ne može se dogoditi bez ljudi, a ljude ne možete samo pustiti i naseliti negdje ako nemate im šta ponuditi. Dakle, morate ponuditi nešto i ti procesi moraju biti paralelni. I mogu se tu složiti s gospodinom Čavrakom da moramo imati strategiju razvoja. Neki su možda bili hrabri pa su se upuštali u nešto što je u tom trenutku bilo nemoguće, ali se pokazalo s godinama da je to bila dobra odluka. Ja isto tako vjerujem da i naši lokalni čelnici mogu se upustiti u nešto što će imati budućnost. Ja nekako vjerujem, gospodine Čavrak, da bez obzira što nisu ovdje, da ipak mogu nešto ponuditi i da moraju. Ali to... Pa evo, mislim, meni bi bilo drago stvarno da su i naši načelnici i gradonačelnici danas prezentirali svoj rad. Dakle, nije to moralo nužno biti u gospodarskom smislu, ali da vidite u stvari da se ipak neke stvari događaju, da nije baš da stojimo svi na mrtvoj točki. Možda to ovako u brojkama ne izgleda sjajno i doista nije, jer stanovništvo ne možete nikakvim gumbom obnoviti. Pa naši poduzetnici najbolje znaju kako je doći do kvalitetne radne snage i da nije jedino rješenje uvesti ga. Dakle, ne možete samo uvesti i staviti čovjeka negdje. Taj čovjek mora imati određenu kvalitetu za određeno radno mjesto i ako je on stranac, ipak se ide prema nekim područjima gdje je lakše
tog stranca i prilagoditi uvjetima u koje ga dovodite. Nije samo ga staviti ili za stroj ili mu dati, ne znam, lopatu i sad će on napraviti nešto. Dakle, i ti ljudi imaju svoju kvalitetu, svoju osnovu i moraju isto imati svoje mjesto gdje dolaze. To je nekako moje razmišljanje, ali evo, ja nisam gospodarstvenik, ja sam samo liječnik, ja sam ginekolog, ali gdje god želite imati dobre ljude i kvalitetne ljude, doista u njih morate uložiti. I to se nama događalo dok smo bili djeca i dok su ove škole, tu ima jedna škola koja je nekad imala 6 ili 7 razreda osnovnih, sad ih ima jedva 3. I nekad nas je bilo po 35, sad ja ne znam je li ih ima 20 u razredu. Znači, to je taj potencijal koji smo mi izgubili s vremenom. I zato taj reproduktivni potencijal koji nam je ostao treba dalje njegovat, a ovaj drugi, nažalost, morat ćemo negdje nadoknaditi. I zato je možda i bitno naše iseljeništvo. Ja to obično kažem da prema iseljeništvu treba ići to smo gospodin Magdić i ja puno puta razgovarali, na način da mlade generacije treba upoznavati i sa hrvatskim jezikom i sa kulturom i puno ranije ih dovoditi u stvari i na nekakva putovanja, druženja, izlete, kampove, kako god mi to nazvali, da se upoznaju sa hrvatskim jezikom i sa hrvatskim kulturom i sa našim običajima, jer oni kada dolaze na studij, obično ako dolaze iz španjolskog govornog područja, hrvatski je jako teško naučiti. I ne možete vi od njih očekivati da će u godini dana učenja jezika se ovako prebaciti i da će sve znati. Školski sustavi su drugačiji, obrazovni sustav je drugačiji, pa već u zemljama okruženja, a kamoli u prekooceanskim zemljama. Tako da imamo tu puno nekakvih stvari o kojima trebamo voditi računa kako bi ovaj prostor popunili. Ali da, sa ovim što imamo, sa ljudima koje ćemo dovesti, vjerujem, i sa razvojem gospodarstva, to je nekako put kojim bi mi trebali u stvari ići. Hvala puno. Evo, spominjemo demografiju. Gospodin Šimić, evo slučajno znam, vi vlastitim primjerom pokazujete zapravo najbolju, najefikasniju demografsku mjeru jer imate 6 djece. Gospođo Osić, možda bi gospodin... Ja se evo ne mogu pohvaliti, ja imam samo jedno dijete, pa ću vama propustiti onda još 6. Riješili bi problem, barem u jednom razredu sa gospodinom Šimićem da se poseli u Sisak. Šalim se naravno malo da razbudimo ovako prije popodnevne kave. Gospodine Šimić, evo, Hrvatska, bilo državni, bilo privatni sektor, što po vašem mišljenju, s obzirom da je sektor iz kojeg dolazite, mora napraviti da dodatno snaži, dakle, svoje logističke kapacitete? Imamo li dovoljno logističkih centara u hladnjačama, imamo li dovoljno vozni park, dovoljno vozača? To je opet sve nekako vezano za demografiju, pa bi, evo, molio bih vaš pogled. Pa ovako, idućih 5 do 10 godina će, mislim da je logistika jedna od najpropulzivnijih djelatnosti o idućih 5 do 10 godina. I to ne zato što smo posebno nešto pametni mi iz logistike, nego zato što su nam se nakon više dekada napokon ispunile neke želje i događaju se ogromna infrastrukturna ulaganja. Dakle, Luka Rijeka danas ima oko 400.000 kontejnerskih jedinica, za usporedbu recimo Trst i Kopar imaju oko 1 milion. Međutim, evo napokon se završava to ulaganje gdje je vodeći partner zapravo Maersk koji će biti novi koncesionar. Sa završetkom tog novog terminala bi trebali u prvoj fazi imati preko 1 milion kontejnera već kapaciteta, a onda u drugoj fazi koja odmah ide samo nastavak te zagrebačke obale koju Maersk gradi, bi Luka Rijeka trebala do 2028-2029 imati preko 2 miliona kontejnerskih jedinica godišnji kapacitet, znači veći i od Trsta i od Kopra praktički zajedno. To je jedna stvar. Druga stvar koja mora zapravo ići paralelno je napokon to ulaganje u željeznicu. O tome se priča već isto tako desetljećima, međutim evo sad napokon nakon velikih ulaganja u ceste očito su došli na red i željeznice. To nije slučajno. Ove godine su hrvatski koridori ušli u takozvane TEN-T koridore Europske unije. Zašto je to jako važno? Zato što Europska unija alocira preko 26 milijardi eura u idućem razdoblju
u ulaganje dakle, u te tent koridore, što znači da ćemo ipak stvarno napokon imati taj novac. Naučili smo već u Hrvatskoj da ako nema europskog novca da dosta teško mi to sami isfinanciramo, jer to su zaista višegeneracijski, ne bih rekao generacijski, višegeneracijski infrastrukturni projekti. Dakle, te dvije strateške stvari su stvari koje mi poduzetnici nikad nismo mogli riješiti i zaista dolaze nekako u pravo vrijeme i dobro se poklapaju sa ulaskom u Schengen, koji isto tako ima ogromnu važnost za promet. Mi smo prije 10 godina ušli u Europsku uniju i roba nije trebala pokazati putovnicu na granici, međutim ljudi su i dalje morali pokazati putovnicu na granici, što znači da je ova mikrodistribucija bila i dalje zapravo jako opterećena sa tim. Sad ove tri stvari koje sam rekao, dakle veliko ulaganje u luku, veliko ulaganje u željeznice i ulazak u Schengen, Hrvatsku u potpunosti mijenjaju zapravo poziciju Hrvatske na logističkoj karti Europe i moramo nešto jako gadno zabrljati da se doslovno ne udvostručimo ili utrostručimo u idućih 5, 6, 7, 8 godina. Dakle, to je, što bi rekli Amerikanci, no-brainer. Jer jednostavno je kontekst takav da će nam volumeni doći. Preopterećenost sjevernih luka koje su na maksimum kapaciteta, opet isto tako taj teret nosi prema jadranskim lukama, a infrastruktura će očito nastati. Sad, to je znači fantastični izgledi za logistiku u Hrvatskoj idućih 5 do 10 godina, bez sumnje. Kakve to veze opet može imati sa Siskom, jel tako? Sva ta roba koja će prolaziti kroz Hrvatsku, jako malo ili nimalo te robe će završavati u Hrvatskoj. Hrvatska već uvozi sve robe koje trebaju i to je to. Dakle, sva ta roba će biti neka roba koja će se pretovarno opet prenapučivati za druge zemlje, uglavnom zemlje centralne Europe, Bavarska, Austrija, Češka, Slovačka, Mađarska i slično. A da bi se to radilo, potrebna su nekakva skladišta. Zato što naravno očekuje se da će pune to robe morati isto, da će se morati napraviti nekakva logistička operacija. U ovom trenutku se u Hrvatskoj gradi preko 500.000 kvadrata skladišta. Neki projekti, mislim da su danas isto ovdje bili prezentirani, Samobor, Bobovica, oko Jastrebarskog više skladišta. Dakle, nikad se ovoliko skladišta nije gradilo u Hrvatskoj. U ovoj županiji ima? Nema. Nažalost ne, jer sve ono što govorimo da je Sisak uvijek bio ta nekakva tranzitna lokacija, realno više nije. Dakle, nije ni na jednom tom pravcu, niti prema Srednjoj Europi, niti prema non-EU zemljama, Srbija i tako dalje. Međutim, mislim da Sisak, kažem sad sve zapravo što govorim, nažalost nema puno veze sa Siskom, dakle sva ova perspektiva koja će se desiti će omogućiti nešto drugo. Omogućit će bolji život, ja mislim i veći GDP u Hrvatskoj, a mislim da Sisak tu treba tražiti svoju drugu poziciju. Dakle, Sisak još uvijek ima nekoliko jako dobrih industrijskih poduzeća u svojoj regiji. Mislim da treba ona i dalje raditi na svojoj konkurentnosti, a sa ovim prometnim pravcima koji će se ojačati će njihova logistika postati jeftinija i oni će moći jeftinije plasirati svoju robu u Europu i van Europe. Međutim, da ponovim ono što sam već rekao u svom prvom izlaganju, mislim da Sisak, kako je ono bilo 1.0, 2.0, 3.0, on mora naći svoj 4.0 zapravo poslovni model na koji način može privući ljude. Ja mislim da i ova sad nekakva fiskalna decentralizacija koju će imati od 1.1. na neki način će dati priliku ne Sisku nego svim zapravo gradovima da na neki način rasterete svoje radnike poreza na dohodak i mislim da Sisak treba tražiti svoju budućnost u investicijama kao što su Applied Ceramics, kao što su nove tehnološke investicije, kao što je IT, dakle stvari koje zapravo nemaju puno vremena, iskreno puno veze sa prometom i logistikom, jer što se tiče prometa i logistike i bit će ga onoliko koliko ga mogu generirati tvrtke iz ovog kraja, ali da će postati nekakva tranzitna destinacija u ovoj novom setupu, nažalost neće. I možda još jedan ovako fun fact za kraj, što je gospođa Josić rekla, puno ljudi putuje iz Zagreba iz Siska prema gradu svaki dan. Moja supruga isto liječnica kao i vi, ona je jedno 6-7 mjeseci svaki dan putovala vlakom iz Zagreba u Novsku raditi kao liječnik.
Da. Tako da, ono, 3 sata je bila svaki dan u vlaku, sad su brži malo ti vlakovi. Tako da nije baš da svi idu iz Siska, iz Novske prema Zagrebu, nego jedno vrijeme i ono išlo tamo, tako da jako mi se svidio taj kraj. Tako da evo, hvala. Odlično, hvala puno gospodin Šimić. Gospodin s kojim dijelite fotelju možda nema slično mišljenje poput vas, naime je također u pripremi za panel. Čuo sam, evo kao laik, pojam pozadinske luke, pa bih molio gospodina Rožića da nam objasni svoju tezu o Sisku kao savršenoj pozadinskoj luci za luku Rijeka. Što uopće znači pozadinska luka, kratko, i kako ste došli do zaključka da je za to idealan upravo Sisak? Ne, ja se slažem s svime što je gospodin Šimić rekao. Apsolutno, a neki dodatki, mislim, stavili ste me odmah do gurua logistike, sada ja nešto kažem protiv njega, ne znam kako bi to bilo ok. Ovak, pozadinska luka ili pozadinski terminal je terminal koji, ja se ljutim se kad neko kaže luka, jer luka se zna šta je luka. Ovako, dakle, sad ste čuli o Mersku koji će ulaže 500 milijuna eura u Hrvatsku. Od tih 500 milijuna eura koji će uložiti ne ide sve na lučki terminal. Ne, to njima uopće, ok, tu će uložiti oni sredstva, ali to toliko nije bitno. Ono što je najvažnije Mersku, i to mene ljuti što evo, treba doći neko izvana i reći, mi ćemo uložiti u luke, iako se opće poznato je da smo mi najbliži ulaz iz Kine u Europu i kao često smo čuli danas savršeno geoprometni položaj. Ja kad to čujem, još više poludim. Kako je moguće ako ste savršeni da teret ne dolazi ovdje? Znači da nešto ovdje ne štima. Znači nešto ne valja. Ne valja onaj dio koji je ključan, a to je povezano sa zaleđem. Znači roba iz luke do krajnjeg korisnika prema logističkim nekim definicijama mora doći u što kraće vrijeme, odnosno ako hoćemo biti neko konkurentni zemljama koje se s tim bave, u roku od 24 sata teret mora biti kod krajnjeg korisnika. Sad, ako hoćete pogađati koliko nama treba od luke Rijeka do Zagreba željeznicom, koliko je 160 km, šta mislite koliko nam treba željeznica? Nije ni jedno ni drugo točno, nego 12. Dakle, nama treba 12 sati da pređemo udaljenost od 160 km, dok Nizozemska ili Njemačka ili zemlje koje su, ajmo reći, top u logistici, njima treba 24 sata da budu do Rusije ili do Turske. Sad, zašto teret ne dolazi u Hrvatsku? Vrlo jednostavno. Dakle, ono što je ključ da bi ovaj terminal riječki mogao raditi, on mora imati povezano sa zaleđem. To je ključ, to je osnova svega. Mi bez toga ne možemo funkcionirati. Znači, tu je željeznica broj 1. Dakle, željeznica mora biti brza i efikasna. Imamo velikih problema s tim, pogotovo oko riječkog bazena gdje se vlakovi izvlače po satima i ne znam što. Ograničenje duljine vlakova zbog loše željeznice, mijenjanje sa dizela na elektropogon. Dakle, sve su to čimbenici koji zapravo onemogućavaju da teret dolazi ovdje. Ono što je ključ da bi zapravo taj cjelokupni proces mogao ići je da imamo taj terminal u zaleđu koji će služiti kao potpora luke. Dakle, radit će sve poslove koji se rade u luci jednako, što mislim na carinjenje, obrada tereta, odnosno priprema tereta, da kad on dođe u luku da tu više nema s njim igranja. Ideš na brod i idemo dalje. Idemo ubrzati taj proces. Cilj svega ovoga što te pozadinskih terminala je da ubrza taj protok tereta iz luke prema krajnjem korisniku. Ta luka, naravno pozadinski terminal, mora imati neke svoje funkcije. Prvo to moramo razlučiti. To nam treba strategija. Što mi želimo? Ćemo taj terminal raditi da bude opskrba luke Rijeka, hoćemo taj terminal raditi da bude opskrba regiji, hoćemo taj terminal raditi da bude opskrba gradu Zagrebu. O tome je ključ gdje će on biti i na kojoj će lokaciji biti. Jedno isto fun fact, terminala u regiji ovoj, našoj, nema do Budimpešte, odnosno Graca. Nema nijedan terminal u Srbiji, Bosni, Sloveniji, Hrvatskoj, do Rumunjske i Bugarske nemamo terminala. Niti jedan takav. Odnosno, drugim riječima, ko sad uđe prvi u to i napravi željeznicu, taj će zagospodariti, ja bih rekao, logistikom na ovom području. Sad, tu se uključuje Kina sa suradnjom sa Srbijom. Tu smo sad, ajmo reći, mi smo dobili nekakav zamah koji, ja se slažem s gospodinom Šimićem, mi ovo ne možemo izgubiti. Pucamo penal, nema golmana. Sad, ok, samo hoće neko zažmiriti pa kad pukne ili ćemo, ne znam što, uglavnom ja mislim da mi ovdje ne možemo izgubiti, možda možemo samo dobiti.
Ja sam radio jednu studiju koja je zapravo gledala što bi se događalo kad bi sav taj teret koji iz Luke Rijeka, pa danas ide 80% tereta ide cestom iz Luke Rijeka, a Europska komisija kaže do 2030. 50% mora ići na željeznicu. Šanse su nam nikakve da ćemo mi to zadovoljiti. Dakle, da bi mi uspjeli ovo sve napraviti, nama je neophodan taj terminal i po nekakvim izračunima koje smo mi radili da sav taj teret prebacimo sa ceste na željeznicu što je više moguće, da ga otpremamo na neki terminal koji bi bio u blizini gospodarski i ekonomski najrazvijenijih središta u Hrvatskoj, a to svi znamo je Zagreb, i normalno da nikako ne smije ići u Zagreb. I zašto? Kad smo mi radili tu studiju, izračunali smo da je cijena zemljišta za izgradnju 20 puta veća u Zagrebu nego u Sisku, odnosno u bilo kojem dijelu izvan Zagreba. Kad gledate lokacije koje razmatrate, koje su idealne za takve objekte, prvo gledate prometnu povezanost. Sisak je jedini grad u Hrvatskoj koji ima sve prometne modove, uključujući i riječni promet i blizinu zračne luke. Vi povećavate količinu tereta i vrstu tereta koji može doći ako imate moguće nekakve različite oblike prijevoza. Znači tu je jedna prednost Siska. Druga je da je blizu grada Zagreba, morate gledati gdje je gospodarski ekonomski najrazvijeniji tržište naše regije, to je Zagreb. Znači tu smo odmah, Sisak ima ovdje benefit, industrijska potpora, nažalost industrije baš nemamo, taj dio možemo nekako prekrižiti, i ono što je jako bitno, znači demografija, odnosno radna snaga. Nije isto, jer postali su nekakve studije zašto smo mi to uopće radili, da bi terminal bio idealan u Delnicama, u Vukovaru, da li imamo radnu snagu koja razumije logistiku, možda baš i nešto, znači da morate uvoziti tu radnu snagu, odnosno recimo da ja idem raditi negdje drugdje, ja moram pitati svoju ženu hoće ona ići sa mnom. Mislim, prvo ona mora reći da idemo, neću ja reći ja idem, normalno, to će uvijek tako biti. Dakle, ako ona vidi ona nema svog posla tamo, da nema za djecu nešto, normalno da ne idemo. Dakle, tu su isto jako bitne stavke, nije to samo idemo mi raditi terminal. Treba uzeti ekonomske, gospodarske, socijalne kriterije i vidjeti koja je lokacija. Mi smo ih uzeli u obzir, odnosno moj tim, i mi smo dobili da idealna lokacija u Hrvatskoj sa razvojem tog pozadinskog terminala bi bio Sisak, odnosno njegova okolica. Sad, to smo radili prije 7-8 godina, sad bi to trebalo možda malo revidirati, ali da smo dobili da je Sisak možda ima taj potencijal, ima ga kao što ga imaju nažalost i ostali gradovi u okruženju koji se jako guraju sad, koji su shvatili da ova investicija Merska će dovesti nešto. Evo recimo iskreno prije par mjeseci su me zvali u Križevcima da žele raditi pozadinski terminal za koji već imaju pripremljeno 60 milijuna eura koje su osigurali da bi radili nešto tako. Jeste mi rekli da dođu u Sisak? Pa ja sam im rekao zapravo da je dobra ideja. Zapravo jer takav terminal nam treba. To je ključ, mi to moramo napraviti. Samo je pitanje sad ko će više to htjeti i ko je na boljoj poziciji, koja će lokalna uprava dati više da bi privukla taj projekt. I tu je jako bitno potpora politike, tu mislim lokalne, regionalne, ko će šta ponuditi. Recimo Srbija već sad se želi uključiti na taj vagon, ona daje do 5 do 10 godina da ne morate plaćati nikakve doprinose kao tvrtka, daće vam zemlju besplatno, samo da radite kod njih. Dakle, to su nekakve stvari koje recimo vama koji dolazite iz inozemstva želite uložiti, to vi želite čuti. Šta ćete vi dobiti od toga, ne samo ajmo uložiti. Svi bi htjeli samo uložiti, naravno. Mislim, jeste zadovoljni ili trebam još? Mislim, ja to studentima mogu pričati danima, tako da... Opasno imate 2 profesora na panelu. Da, slažem se, da. Mislim da lagano moramo se približavati pauzi za kavu, a s obzirom da ste mi dosta odgovorili na pitanja preko reda, tako da je to savršeno za nas moderatore. Kratko bih zamolio sa gospođo Osić da počnemo, možete se referirati ovaj. Mislim, ovo je jako zanimljivo što je gospodin rekao i to je ono što je bit u stvari suradnje naše lokalne i regionalne razine i nacionalne razine i akademske zajednice. Mislim, zašto je to bitno? Ako je već postoji nekakav plan, ja uvijek znam pitati kad nama dođu predstave i tako, jer smo mi malo specifični pa mi nemamo ovih gospodarskih planova, mi pričamo o drugim stvarima, ali ja uvijek pitam da li ste razgovarali sa lokalnim čelnicima, jeste li s njima ostvarili kakvu suradnju, onda mi obično dobijemo odgovor ne. Meni bi bilo jako drago da i ovaj projekt koji ste vi sad spomenuli, da ne ostane u Križevcima nego da dođe u Sisak. Mi nemamo kao ured taj problem koje je obojen kakvim političkim bojama. Ono što je nama cilj, a mislim da to treba biti cilj svima i cilj održivosti ove države, da svi ti projekti ostanu u onim krajevima u kojima će najbolje zaživjeti. Moj grad je Sisak, pa ja uvijek nekako navijam da to ostane u Sisku.
i puno toga što smo ovdje dovodili i donosili i trudili se bilo je samo iz tog razloga, a ne iz razloga, ne znam, nekakve politike. Ono što je ključno, i to je isto gospodin spomenuo, hoće li moja supruga biti zadovoljna, hoće li imati tamo posao, hoće li moje dijete imati vrtić, hoće li imati kvalitetno školovanje. To su one ključne stvari koje se postavljaju roditelji koji imaju malu djecu, koji imaju dijete do 18. godine. Oni koji su samci lakše će se prilagoditi. Ali to ne znači da oni mogu doći bilo gdje i raditi bilo što. A s druge strane, jedna ključna stvar koja je spomenuta na kraju, kako se prilagodila lokalna samouprava, što je dala. Imate sjajan primjer Rugvice. Što su oni sve dali kako bi se veliki subjekti doselili tamo. Ok, oni imaju dobar položaj na kojem jesu. To je dobro. Ali isto tako su sudjelovali na svoj način. Oslobodili su ih svih komunalnih davanja, dali su im zemljište, dali su im prostore, ne znam koliko godina imaju, čega su ih sve oslobodili. Dakle, to već rade neke male lokalne samouprave za neke male poduzetnike. No, svako od lokalnih čelnika da se odrekne bilo kojih od tih doprinosa u konačnici, ako dugoročno gledamo, bit će u dobitku. Dobit će gospodarstveni subjekt koji će raditi, dobit će ljude koji će dolaziti, koji će tu raditi, između ostalog tu će se trošiti i tu će se živjeti. I to je ono što je najbitnije, život će se vratiti. Ali evo, koliko mi hodamo po terenu, ja bih rekla da to polako počinje sazrijevati kao ideja i među lokalnim i regionalnim čelnicima. Neki su to shvatili prije, neki su to shvatili kasnije. Što se tiče ovih krugova porezne reforme, da, tu će svi imati priliku rasteretiti svoje proračune. Samo je pitanje u što će se ulagati to. Ono što bi ja rekla da vrlo često mi kada tražimo koje su to demografske mjere ili one koje imaju demografski učinak u nekim jedinicama da nam se pobroje, onda dobijemo doista svašta. Dakle, mi na razini lokalnih čelnika moramo shvatiti što nam je bit održivosti lokalne zajednice. Jesu li to isključivo potpore koje su socijalne prirode ili ćemo ulagati u gospodarstvo, odnosno u tržište rada. Najlakše je dati potporu, a vrlo teško je osmisliti dobar gospodarski plan. I ja mislim da tu ne bi trebali zazirati od toga da se i pozovu stručnjaci, pa i akademska zajednica, pa i da se napravi nekakav veći radni skup i da na taj način probamo nešto osmisliti. Jer mi moramo osvijestiti da nama doista sada svi trebaju biti partneri. Mi to stalno govorimo onako ko pilići, nama trebaju partneri, nama trebaju svi biti partneri. Mi smo na nacionalnoj razini, imamo jako puno različitih potpora. Što imamo kroz naše zakone, ove o rodiljnim roditeljskim potporama, tu smo ih doista podizali, za 60% smo povećali ulaganje upravo u roditeljstvo, izgradili smo vrtiće, no ja vas uvijek pitam, ako mi njih samo gradimo, a ako ne stvaramo dodatnu vrijednost, a dodatna vrijednost je čovjek, što ćemo sa tim svim zgradama? Dakle, to je meni stalno nešto što mene muči, jer u našoj bolnici ovdje broj rođenih opada iz godine u godinu. Ja sam ovdje došla, bilo je bliže 1000, sad bolje da ne znate koliko ih ima, ali ali to je stvar ove županije, jer vi kada pogledate brojke, koliko se iseljavalo 2017. koliko se iseljava iz ove županije sada, vi nemate čak ni tog potencijala za iseljavanje, to je staro stanovništvo i zato je nama bitno u stvari da na tom polju budemo aktivni sudionici i da budemo aktivni partneri. Koliko god to sad ovako zvučilo jako idealno, ali ne mora biti idealno. Možemo imati različita mišljenja, ali moramo imati zajednički cilj. Evo, to sam samo htjela reći. Evo, za kraj, moramo ići prema svome kraju, doista jednu, dvije rečenice. Je, razumijem. Samo bi sa dvije stvari intervenirao i to vrlo kratko i precizno. Ravno 10 godina ima kako sam ja održao predavanje javno u zgradi Državnog arhiva u Sisku, sred Siska. Dvorana je nešto manja, ali je bila puna otprilike koliko je sada. Tema predavanja je bilo
Sisak verzija 5.0. I u tom predavanju 2013. 5 minuta sam posvetio ovoj ideji zahvaljujući kolegi Rožiću, jer me on na tu ideju prije 10 godina naveo. I prije 10 godina sam ja u sred Siska o toj ideji govorio. I sad sam jako sretan i zahvaljujem gospodinu Buterinu da mi je pomogao da nakon 10 godina preko vas koji dolazite iz Australije, Južne i Sjeverne Amerike i Europe, dovedemo kolegu Rožića da to objasni. Ali sam opet žalostan što to neću oni koji bi zapravo trebali čuti. I sad ću još jednu stvar kazati. Što se tiče demografije, vrlo precizno smo računali. Tražio sam od vrhunskih hrvatskih demografa da mi izračunaju za Sisačko-moslavačku županiju. Demografi kukaju cijelo vrijeme, već godinama, ja to pratim već koliko sam živ. Hrvatska propada. Hrvatska stari, Hrvatska propada, Hrvatska se ne može biološki obnoviti i oni kukaju. Ja sam rekao, dobro, vi kukate, ali dajte mi izračunajte koliko, i Sisačko-moslavačka županija među najstarijima, tu postoje neki koeficijenti i tako dalje kojima mi to mjerimo. Ajde, rekao, sad vi izračunajte koliko mi treba mlade, biološki potentne populacije da Sisačko-moslavačka županija ne izumre. Ona danas ima 145.000, prije 20 godina imala 170.000. Do 2050. ona će imati manje od 70.000 stanovnika po demografskim projekcijama. I tu su stvari savršeno jasne. Gospođa Josić i ja imamo 3 djece, nas je 4. Dakle, nema proste biološke reprodukcije. Ostatak populacije županije je loši od nas. To je problem. Brojke su ovakve. Nama da bi zaustavili biološko propadanje stanovništva na županiji treba u narednih 10 godina 20.000 mladih biološki potentnih obitelji. Bez toga nema apsolutno govora da mi možemo biološki ovdje opstati. Ništa. E sad, je li to useljavanje i tako dalje, sad da ne širim temu, govorila je gospođa Josić o tim problemima. I zato je nama važno da mi razgovaramo sa poduzetnicima, zato je važno da se strateški dogovorimo i da svi budemo u poziciji kao ove gospođe iz Novske, da možemo i vama reći, mi smo se opredijelili za to, želimo to i to, imate li vi interesa? Idemo se dogovoriti, idemo raditi. Jer nama hitno treba 20.000 radnih mjesta mladih. I zato je izvrsno da je ova konferencija počela u 5 do 11. Dakle, nije kasno, ali je krajnji trenutak. Hvala lijepo. Hvala najljepša. Gospodu Rožića i Šimića, prvo kratko za rečenicu 2, možda da gospodin Rožić bude predzadnji, gospodin Šimić zadnji, gospodin Šimić zadnji, da nam da perspektivu demografske obnove sa svoju obiteljsku situaciju. Ok, evo, kratko, ništa nije izgubljeno. Mislim da je, budući da smo rekli da ovdje željeznica sad ključ, ovaj vlak još uvijek stignemo stići. I ja se nadam da ćemo ovo sad iskoristiti. Ja nemam toliko puno godina, ali već mislim da mi je 3. put da govorim da je ovo zadnja šansa. Ja mislim da je ovo stvarno zadnje i da ćemo ovo iskoristiti. Ništa nije izgubljeno. Znam da je danas bila riječ o ulaganjima. Gospodin Šimić će potvrditi klasična skladišta za opasni teret i pod posebnim temperaturnim režimom. To je ono što će u sljedećih 10 godina trebati ulagati u Hrvatsku. Ako se ne varam, on će reći još bolje. Dakle, to su ono nekakve, ajmo reći, ulagačke mogućnosti koje ja vidim za ovu regiju i za ovo područje koje će hitno i neophodno trebati. Eto, za sva pitanja stojim na raspolaganju. I pitanje djece i demografske obnove. Da povežemo to sa transportom. Biće vozača. U primaku barem. Pa ja sam isto uvijek vječiti optimist i kažem, logistika je jedna samo od perspektivi, ja mislim, za Sisak. Ova studija koju ste radili, iskreno nisam je čitao, volio bi ju pogledati i to ima stvarno smisla ovo sve što si rekao, ali kažem, to mora biti samo jedna od perspektivi za Sisak i za ovaj kraj. Mi živimo u drugačijem vremenu nego prije
10, 20, 30 godina. Danas puno ljudi radi remote, ljudi danas mogu sjediti u Sisku, raditi posao za bilo gdje, ne samo u Hrvatskoj, nego u svijetu. Ljudi danas traže drugačiji work-life balance. Ljudi se danas ne žele više tiskati ni u centru Zagreba, ni u centru Londona, nego malo onako hipsterski razmišljaju na drugi način o sebi, o svojim obiteljima. Postoje im važniji hobi, vožnja biciklom i ne znam, kajaking po rijeci koji vidim da ste planirali u subotu. Ja mislim da ova loša perspektiva koja izgleda, ona pretpostavlja da će trendovi ostati isti, ali se vidi da je generacija Z drugačija. I zato ja mislim da za Sisak treba zapravo tražiti još neke druge prilike. Ovo su dobre stvari koje smo rekli, nekakva perspektiva će se tu sigurno desiti, međutim mislim da Sisak treba tražiti druge prilike kako biti šarmantan, lijep gradić jedne lijepe veličine, a ne gradusina kao što je Zagreb u kojem ti treba 45 minuta da bilo gdje dođeš. To su prednosti malih gradova i mislim da treba na taj način gledati Sisak i ja sam siguran da će Sisak to i postati. Odlično. Evo, s ovime bismo završili ovaj panel, nisu mogle biti bolje zaključne riječi. Mašu mi nešto moji uz udruge, ali ne čujem vas, ne želim vas čuti, trenutačno moramo krenuti prema pauzi, upravo zbog ovog balansa života, tako. Veliko hvala našim panelistima, gotov je panel 2, prvo hvala.